Policijski službenici priveli su roditelje L.E. rođen 1993. godine i P.I. rođena 1994. godine zbog sumnje da su ubili 4-mjesečno dijete. U ovo vrijeme nad njima se vrši kriminalistička obrada zbog postojanja osnova sumnje da se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem krivičnog djela ubistva. Ljekar Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u subotu je konstatovao smrt djeteta, nakon čega je obavještena policija, a potom i tužilaštvo kantona Sarajevo, koje je naredilo obdukciju. Obdukcijom sam utvrdio da je smrt nastupila nasilnim putem i to uslijed teških povreda glavi. Više detalja o ovome ne mogu kazati, s obzirom na to da se radi o predmetu koji je još u fazi istrage te da su roditelji tek privedeni u policijske prostorije. Nasilje u porodici u našoj zemlji je u porastu. Često se slučajevi nasilja ne prijavljuju nadležnim institucijama. Na nivou države imamo samo smjernice o suzbijanju nasilja u porodici koji nisu obavezujuće. Ja bih rekla da smo mi svi zaista zakazali kao društvena zajednica, kao pravna i socijalna država, jer ne poduzimamo ništa i pored ovih upozoravajućih slučajeva koji se dešavaju u posljednjem vrijeme, već svaki mjesec skoro imamo jedno dijete koje umire kao žrtva nasilja vlastitih roditelja. Dok se javnost zgražava, policija i tužilaštvo istražuju okolnosti zbog kojih je došlo do ubistva, ostaje pitanje zašto zatvaramo oči pred nasiljem i čemu služe silne službe koje plaćamo, a koje bi trebale da spriječe ovakve tragedije.